dakle, vezano za sjednicu odbora za Ustav, na kojoj je utvrđen nacrt promjena koji sad ide u javnu raspravu. Dakle, i dalje se ostaje samo na ono što je bilo i letos, a to je dakle, promjene vezane u sferu potrebne većine za referendum. Oporba na tome pristaje, koji je onda dakle, vaš uvjet dalje za sudjelovanje. Pa ja sam upravo iz tog razloga tražila stanku, kolega Grbin je također istaknuo taj prigovor, dakle da se ne može ići sa nacrtom koji je HDZ napravio sam i s kojim ide u savjetovanje, a bez da je otvorio mogućnost razgovora o tome šta je to što će biti u samom nacrtu. Naime, oni izmjene Ustava bez opozicije ne mogu izglasati. Prema tome, ako su utvrdili nacrt bez opozicije, i misle ga gurat dalje, to samo ukazuje na jednu stvar, a to je da je čitav ovaj proces fake. Dakle, da oni vode ovaj proces znajući da ga zapravo neće završiti, znajući da te izmjene Ustava neće napraviti i nisu napravili niti onaj demokratski minimum, a to je da naprave radnu skupinu zajedno sa opozicijom kako bi se utvrdilo što je to oko čega se slažemo, oko čega imamo konsenzus. Zahtjevi progresivne opozicije, dakle lijeve opozicije, su jasni. Neće biti ovih izmjena Ustava ako se one ne prošire i na pitanje regulacije prava na slobodu izbora o rađanju djece. To obuhvaća ne samo pitanje pristupa pobačaja, naravno i to, nego i čitav spektar reproduktivnih prava koja nisu, nemaju ustavnu zaštitu u Republici Hrvatskoj i koja su zakonski podregulirana. Druga stvar koju tražimo jest da kvorum odlučivanja se smanji sa 1/3 i 1/4 kako je sada predviđeno na broj koji po mogućnosti bi trebao biti fiksni broj, dakle apsolutni broj, jer mi kontinuirano imamo problem sa brojem glasača u Hrvatskoj, koliko ih ima zapravo, da li su popisi ažurirani, jednostavno treba staviti neki apsolutni broj i to bi trebalo biti to i on mora treba biti dosegljiv. I najvažnija stvar, ne dolazi u obzir za nas da Ustavni sud ovako široko i arbitrarno zapravo može zabraniti svaku referendumsku inicijativu proglašavajući da nije u skladu sa vrijednostima Ustava. Smatramo da postoje pitanja koja se ne trebaju referendumski odlučivati jer se tiču prava određenih skupina koje smo zaštitili Ustavom ili prava građana koja ne bi smjela se smanjivati, mogu se samo povećavati. Međutim, to se mora u Ustavu direktno napisati koji su to članci koji ne idu na referendumsko odlučivanje, a ne pustiti određenoj većini Ustavnom sudu da o tome arbitrarno odlučuje. Ok, i što sad? Dakle, svega toga što ste vi sad nabrojali nema u nacrtu, kako se dalje... Tako, dakle, mi ćemo se sad... Oporba, samo da sam učinio, dakle, Nikola Grbova se pozvao evi dio oporbe da prijenosno odustane od tih razgovora, pogotovo u svijetu ove mega afere i zahtjeva za... Pa da, dakle, onda u tom slučaju nije trebalo ni dolaziti na odbor, ali Grmoja je došao na odbor i dakle, davao ipak svoje nekakve zahtjeve i prijedloge, tako da bi rekla da to baš taj njegov zahtjev je pobio samim svojim dolaskom na sjednicu. Ali, ajmo dalje. Mi ćemo sad organizirati, naravno, i svoje članstvo i širu javnost i sve građane koji nas podržavaju da se očituju o ovom prijedlogu, da daju kontraprijedloge i da podrže i one zahtjeve koje smo mi istakli u ovoj raspravi. Mi se nadamo da će odaziv zaista biti velik, da će biti u tisućama i da ga neće biti lako zanemariti. Međutim, poznavajući HDZ, oni će vjerojatno ići u smjeru da je ili po njihovom ili nikako. Međutim, u tom slučaju oni izmjene Ustava neće dobiti, a dobit će u konačnici to da će Ustav ući pitanje slobode odlučivanja o rađanju djece, samo ne na način koji je institucionalni i regularan, nego onaj koji koristimo onda kada zapravo ne postoje druge opcije, a to da neće postojati druge opcije, da toga će dovesti samo HDZ. Dobro,